vrlo teško, a siguran sam gotovo nemoguće opoziciji skupi dovoljni broj ruku da bi do opoziva došlo. Je li dakle bilo riječ o zajedničkom nastupu? Biće zajedničkog nastupa, budite bez brige. Znači, nastupate kao jedna cijelina? Nastupamo kao koalicija. I svi imate zajednički odgovor u obranu ministra Horvata, to je više imati? Svi imamo želju da obnova bude i brža i dinamičnija i evo ovaj današnji potpis za prvih 60 zamjenskih kuća ide u prilog tome.